Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Cijena Bitcoina u posljednje 24 sata fluktuirala između 107 i gotovo 114 tisuća dolara. Naravno, altovi su se kretali u skladu s dnevnim oscilacijama vodeće kripta, a te prilično oštre promjene cijena izbrisale su više od 600 milijuna dolara u futures ugovorima. Raspoloženje na tržištu i dalje je prilično krhko i samim time narativ Uptobera sve više blijedi kako se 10. mjesec približava svom kraju. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Povijesni pad zlata nije donio rotaciju kapitala u kripto, barem za sada. Bitcoin se bori s cijenom koja se kreće oko 200-dnevnog pomičnog prosjeka. Hoće li se uspjeti održati iznad te ključne razine? 155 ETF prijava čeka odobrenje SEC-a, altovi u niskom startu. Tether dosegao bazu od pola milijarde korisnika. Stablecoini preuzimaju svijet. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I baš kada se činilo da će Bitcoin doista krenuti putem iole značajnijeg oporavka, nakon što je jučer u podnevnim satima skočio prema 114 tisuća dolara, prodajni pritisak bio je jednostavno presnažan da se rast nastavi i BTC vratio na oko 108K po koliko mijenja ruke u trenu snimanja ovog videa. S tehničkog aspekta bitno je reći da je oko te cjenovne razine trenutno postavljen 200-dnevni pomični prosjek koji se često uzima kao prilično siguran indikator ulaska u medvjeđe ili bikovsko tržište. Dakle, ako bi se cijena konstantno zatvarala ispod, bio bi to prilično loš signal. Kao izgledan scenarij, dio će analitičara navesti onaj proljetni, odnosno scenarij produljene konsolidacije oko ove linije i potom daljnjeg probijanja te ulaska u novu fazu rasta. Bear market je još uvijek jednostavno neozbiljno zazivati jer su pod pritiskom makroekonomije i geopolitike gotovo sve klase imovine u padu i za očekivati je da će se tržišta oporaviti kada se nedoumice, prije svega oko trgovinskog rata SAD-a i Kine, ali i shutdowna američke vlade, konačno riješe. U tom kontekstu kontrakcije gotovo svih vrsta aseta treba spomenuti da je i zlato, nakon paraboličnog rasta i konstantnog rušenja cjenovnog rekorda, jučer zabilježilo najveći dnevni pad od 2013. godine, izgubivši 2,1 bilijun dolara tržišne kapitalizacije. Ilustracije radi, to je više od polovice ukupnog market capa cijelog kriptosektora. No žuti se metal i dalje drži iznad 4000 dolara po unci, što predstavlja impresivan rast od početka godine od 60%. A ta rasprodaja zlata je potakla nade da se ipak budi optimizam kod ulagača usred početka smirivanja tenzija između Washingtona i Pekinga i da bi ovo mogao biti signal da se oni ponovno od sigurnog utočišta okreću ka rizičnijoj imovini, dakle i prema kriptu. Ipak do rotacije kapitala u digitalnu imovinu, kao što smo vidjeli, za sada nije došlo. S pozitivne strane, jučer je zabilježen povratak priljeva u spot Bitcoin ETF-ove i to prilično značajan, konkretno od 477 milijuna dolara, što budi nade da se vraća institucionalni interes nakon što su prošli tjedan odljevi premašili 1,2 milijarde dolara. Ali unatoč tome na tržištu i dalje vlada strah, sada već tjedan dana, a prema indeksu straha i pohlepe, što implicira potencijalnu iscrpljenost investitora. Trenutno je Fear and Greed indeks sa 25 bodova u zoni ekstremnog straha. I naravno, sada se postavlja pitanje hoće li 10. mjesec ovoga puta razočarati. Povijesno, jedan od najboljih mjeseci za Bitcoin, koji vodećem kriptu u prosjeku donosi 20% rasta, sada je u negativi 5%.
No ne treba zaboraviti da je do kraja mjeseca još 10 dana u kojima bi se mogao razriješiti i američko-kineski trgovinski sukob i shutdown američke vlade, a što je možda najbitnije, 29. dolazi odluka o kamatama u SAD-u, što će po svemu sudeći rezultirati daljnjim rezanjem kamatnih stopa. Uz to, nakon te odluke, predsjednik Feda Jerome Powell održat će svoju standardnu konferenciju na kojoj bi mogao sasvim konkretno najaviti početak kvantitativnog popuštanja, što bi bilo ogroman pozitivni katalizator za sva tržišta. Sukladno tome, ovu korekciju bi stoga doista prije trebalo promatrati kao zdravo resetiranje kroz ispiranje viška pozicija s polugom i rasprodaju onih koji su odlučili knjižiti profit, a ne kao početak šireg pada kripta ili ulazak u bear market. A u kontekstu futuresa treba spomenuti tweet analitičke platforme Glassnode u kojem se navodi da je sada open interest za Bitcoin pao za oko 30%, što signalizira da je kripto tržište, kako kažu, daleko manje ranjivo na još jednu kaskadu likvidacija. A sponzor današnjeg videa je Pepenode, novi projekt koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svog tokena, a koji kombinira meme kulturu s interaktivnim mehanikama rudarenja i iznenadnim airdropovima u popularnim meme tokenima, nagrađujući tako rane korisnike. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama, jer ulaganje u kripto je visoko rizično, a pogotovo u meme tokene. Pa kako ovaj projekt funkcionira? Pepenode vam omogućuje izgradnju vlastite virtualne platforme za rudarenje meme tokena. Nabavite nodove putem kupnje Pepenode tokena, izgradite svoju serversku sobu i kombiniranjem određenih nodova povećavate snagu rudarenja kako biste zaradili više meme tokena. Što više nodova serverska soba ima, to je veća snaga rudarenja. Bitno je naglasiti da je Pepenode 100% virtualan i ne zahtjeva dodatnu računalnu snagu. Što se roadmapa tiče, trenutno je u tijeku pre-sale faza, nakon koje slijedi generiranje tokena i službeno lansiranje, što znači da će, nakon što bude aktivan, vlasnici tokena moći iste uložiti kako bi započeli s izgradnjom spomenutih virtualnih serverskih soba, postavljanjem rudarskih rigova i aktiviranjem svog potencijala za zaradu mimova. Nakon što vaši virtualni rigovi počnu raditi, vrijeme je za rudarenje. Pepenodov sustav Mine to Earn omogućuje korisnicima stratešku izgradnju i nadogradnju prilagođenih rudarskih postrojenja, naravno pomoću Pepenode tokena. Što su postavke optimiziranije, to više meme tokena generirate, i to od nativnih Pepenodovih, ali i top mimova poput Pepea i Fatcoina. Tokenomija izgleda ovako, a naravno moguće je i stejkati token s trenutnim prinosom od 673% godišnje. Naravno, ovaj postotak je toliko visok jer je token u fazi pretprodaje i smanjivat će se kako će broj investitora biti veći. Pa ako vam se projekt čini interesantnim, pretprodaji se možete priključiti na službenoj stranici Pepenoda, link na koju se nalazi u opisu ovog videa, a token možete kupiti koristeći Ether i BNB, odnosno dva najveća stablecoina. A dok se kripto tržište konsolidira, Tether i Circle su u posljednjih 10 dana iskovali $7 milijardi stablecoina. Omjer stablecoina i bitcoina na Binance-u pao je pak na najnižu razinu u 2 godine, što pokazuje spremnost investitora za akumulaciju. Naime, kako to navode iz analitičke kuće CryptoQuant, pad ove metrike ukazuje na to da se rezerve stablecoina povećavaju u odnosu na BTC, to jest da trgovci drže likvidnost u iščekivanju prilika za kupnju. Analitičari primjećuju da takvi uvjeti često prethode velikom rastu cijena, kao što se vidjelo tijekom faza akumulacije 2023. i 2024. godine. A što se najvećeg stablecoina tiče, Tether je dosegao prekretnicu od 500 milijuna korisnika, što znači da je preko 6% globalne populacije koristilo USDT. Svjetska banka procjenjuje da u svijetu postoji 1,4 milijarde odraslih osoba koje nemaju pristup bankovnom računu. Kriptovalute su jedno od potencijalnih rješenja problema, jer svatko tko ima telefon može preuzeti kriptonovčanik za primanje i slanje digitalne imovine te sigurno pohranjivanje sredstava.
Kriptovalute također mogu biti korisne za one koji žive u zemljama s visokom inflacijom ili zemljama gdje je značajan rizik od zapljene sredstava. U Keniji primjerice, kao što su pokazali iz Tetera, ljudi masovno koriste USDT upravo kao zaštitu od inflacije i deprecijacije valute. I dok se stablecoini šire poput požara, analitičari Citya prognoziraju da će njihova tržišna kapitalizacija rasti na 1,9 bilijuna dolara do 2030. I doista postoji jedna sasvim zasebna kategorija digitalne imovine koja bi prema Cityu mogla preoblikovati tradicionalne financije kakve poznajemo danas. Baš kao što bi alt ETF-ovi mogli prodrmati sektor altcoina kada konačno budu lansirani. A trenutno je prijava za te proizvode na stolu Komisije za vrijednosne papire i burzu ili ti SEC-a prema analitičaru Bloomberga Eriku Bakunasu čak 155 za 35 različitih kriptovaluta ili košarica kriptovaluta. Uz Bitcoin brojem prijavljenih ETF-ova dominira Solana, a slijede XRP i Ethereum. Očekuje se da će SEC, jednom kada shutdown američke vlade prestane, vrlo brzo riješiti većinu prijava, a Bakunas prognozira da bi se usred navale izdavatelja broj ETF-ova mogao popesti na 200 u sljedećih 12 mjeseci. Što se današnje izvedbe altova tiče, većinom su, baš kao i Bitcoin, u crvenom, no mahom su to minorni minusi, pogotovo za kripto. Vidjet ćemo što donosi četvrtak, no ono na što treba obratiti pozornost, taj sljedeći događaj koji bi mogao izazvati volatilnost na tržištu, jest objava američkog indeksa potrošačkih cijena ili CPI-a za 9. mjesec, koja je na rasporedu ovaj petak. I bilo bi to sve za danas. S indeksom potrošačkih cijena stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptovest.hr. Lijep pozdrav!